sorry. Wow. Znači, Ivanovo evanđelje 16. poglavlje 25 do 33. Evo, čitamo Božju riječ. Kaže apostol Ivan, odnosno Isus kroz apostola Ivana koji piše: to sam vam govorio usporedbama, dolazi čas kad vam više neću govoriti usporedbama, nego ću vam navješćivati o Ocu otvoreno. U onaj dan iskaćete u moje ime. Ne kažem vam da ću ja moliti Oca za vas. Da sam vas Otac voli jer ste vi mene voljeli i vjerovali da sam ja od Boga izišao. Izišao sam od Oca i došao na svijet. Opet ostavljam svijet i odlazim k Ocu. Rekoše mu njegovi učenici: evo sad otvoreno govoriš i nikakvu usporedbu ne kazuješ. Sad znamo da znaš sve i ne treba da te tko pita. Po tome vjerujemo da si od Boga izišao. Odgovori im Isus: sada vjerujete. Evo dolazi čas i sad je došao da ćete se raspršiti svaki na svoju stranu, a mene ostaviti sama. I nisam sam jer je Otac sa mnom. Ovo sam vam govorio da u meni imate mir. U svijetu ćete imati muku, ali hrabri budite, ja sam pobjedio svijet. Pomolimo se. Dragi se, hvala ti na ovom jutru, hvala ti da možemo doći slaviti tebe, Gospoda, kralja, kao što smo čuli, ono koji je stijena za naš život. Molimo te da sad kroz slušanje, aktivno slušanje radosne vijesti, propovjedane reči, Gospoda, da ti komuniciraš u naš život. Hvala ti na tvoj riječi koja nas mijenja, koja nas transformira. U Isusove ime te molimo. Amen. Na neki način živimo u nesigurnim vremenima, braći i sestre. Rat u Ukrajini traje već godinu i nešto. Hoće li se rat proširiti? Hoće li, kako su neki čak i spominjali, da dođe do nuklearnog rata? Ne znamo. Rat u Ukrajini i pandemija u zadnjih 3 godine uzrokovala je visoku inflaciju. Evo, ja sam bio sad zadnjih 12 mjeseci u Americi, tamo je najviša inflacija bila u 40 godina. Ali znamo da je ovdje u Europi i znamo da je ovdje u Hrvatskoj. Čak mi je sestra rekla da su nekretnine tu u Puli otišle u nebesa. Stoga smo suočeni sa jednom određenom neizvjesnošću. Visoka inflacija čini euro manjim, stoga su plaće manje. I bez obzira da li radiš ili ne, ta inflacija ima utjecaj na tvoj život. Pogotovo kad pitaš roditelj da novac, a novac je puno kraći. I možda se neki pitaju kako će uspjeti. Što ako ove cijene nastave ići gore? Kakve će biti posljedice toga? Što ako se rat nastavi? A ono što je možda i neizvjesnije za naš osoban život sigurno je što u našim teškoćama, obiteljskim problemima, međuljudskim odnosima, na poslu, na fakultetu, financijskih problema, već sam rekao, i naravno zdravstvenih problema koje ćemo, ako nemamo, sigurno imati prije ili kasnije. U ovom tekstu jutros koji razmatramo, u Ivanovom 16, učenici se suočavaju s neizvjesnošću. Proveli su 3 godine sa Gospodom. 3 godine ih je Isus pripremao za veliko poslanje. Mada oni to nisu bili svjesni da ih Isus priprema. Koje je veliko poslanje znamo svi, pretpostavljam da znamo, Matej 28:18, učiniti učenike Isusa Krista svim nacijama. To je poslanje. I u ovom tekstu dok Isus govori, učenici se vjerojatno pitaju što će se dogoditi s njima. Što će oni učiniti? Oni su zbunjeni. Sve ovo vrijeme proveli su s Gospodom i sad dolazi kraj. Možemo osjetiti da su učenici nesigurni dok promatramo ovaj tekst i tekstove okolo njega. Nekoliko tekstova ranije Isus je rekao učenicima u 16:7 da ako on ne dođe, ne može im poslati pomoćnika, Duha Svetog, tješitelja. Onaj koji hoda uz njih i uz nas. U prvom dijelu 32 im je rekao, čitali smo, evo dolazi čas i sad je došao da ćete se raspršiti svaki na svoju stranu. To nije bilo lako čuti. Bio si sa Gospodom 3 godine, vidio si sva ta čuda i sad ti kaže, svi ćete se raspršiti. Svaki na svoju stranu. Dakle, postoji neizvjesnost s učenicima u ovom tekstu. Kakva će biti njihova budućnost? Ono što nas Božja riječ podsjeća
i kroz današnji tekst uči je sljedeće, kao jedna glavna ideja ovog teksta koji čitamo i razmatramo. Unutoč današnjoj možda ili trenutnoj tvojoj situaciji ili mogućoj nadolazećoj neizvjesnosti, budi siguran da će Gospod biti s tobom. To želim iskomunicirati danas ovdje. U svijetu bez nade ti, kršćanine, imaš nadu. Ti imaš nadu. Ti i ja možemo biti sigurni da on ima potpunu kontrolu nad našim životima. On je s nama unatoč spomenutim ekonomskim situacijama ili bilo kojoj krizi koju imaš ili koju ćeš imati. U ovom tekstu postoje 4 načina istine koje potvrđuju da će biti sve u redu bez obzira na okolnosti, da u svijetu bez nade ti imaš nade. A to je, odmah ću reći na početku koje su, onda ćemo ići malo više u njoj. Prvo, možeš biti siguran da će Krist biti s tobom jer mu pripadaš. Drugu stvar, možeš biti siguran zato što Bog sve znajući. Stoga on zna tvoju situaciju, sadašnju i buduću. Treću stvar koju vidimo u ovom tekstu je da on obećava da ćeš u njemu naći mir. I četvrtu stvar koju on obećava jeste da ti daje nadu, da će sve biti u redu. Ajmo sad malo, ići u te 4 točke detaljnije. Još jednom, kako možeš znati da unutačno i trenutačno ili moguće nadolazećoj teškoj situaciji da znaš da će Bog biti s tobom? Prvo, možeš znati jer mu pripadaš. Odnosno, Bog te ljubi. Ako si predala svoj život Kristu, imaš sigurnost. Ako si predala ili predao svoj život Kristu po vjeri, on te opravdao pred Bogom. Često kažemo da smo samo milošću spašeni. U jednom smislu to je istina, ali mi smo spašeni i djelom. Ali nismo spašeni svojim djelom, je tako? Nego djelom Isusa Krista na križu. Da bi Bog bio pravedan, morao je kazniti tvoj i moj grijeh. I on ga je kaznio na križu, na Kristu. I kad nas sad Bog vidi, mi koji smo predali svoj život Kristu, vidi nas pravednim. Zašto? Zato što je prepisao Kristovu pravednost na nas, odnosno reformatori bi rekli, uknjižio je Kristovu pravednost na nas. Kad nas on vidi nas savršeno. Stoga, kršćanine, možeš biti siguran da će Krist biti uz tebe kroz bilo koju neizvjesnost, ako je to činjenica za tvoj život. Ako je to stvarnost za tebe. Kako mogu znati još jednom da će biti ok sa mnom? Mogu biti siguran jer Isus govori onima koji ga ljube da je to stvarnost Kristovih učenika. Pogledajte sa mnom sad u današnji tekst. U retku 7 za ovo što sam sad rekao. Kaže Krist, da sam vas Otac voli jer ste vi mene voljeli i vjerovali da sam ja od Boga izišao. Znači Gospodin Isus potvrđuje učenicima da oni pripadaju Bogu. On potvrđuje da su oni njegovi učenici. Kaže tekst, Otac vas ljubi u kršćanskoj sadašnjosti. To ukazuje na jednu vjeru, na jedan odnos s Kristom. Kako znaš da pripadaš Kristu? Pa vrlo jednostavno, voliš li ga? Ljubiš li ga? Ne mislim na odluku koju si možda donio ili donijela davno, kao što sam ja kasnijih 90-ih godina. Ne mislim na to da sad ideš u zajednicu i pripadaš zajednici, da imaš naklonost od Boga za spasenje. Ne. To su posljedice našeg odnosa s Kristom. Ali to nije glavni uvjet. Pitanje za mene i tebe jeste, ljubiš li Krista? To je jednostavan test, još jednom. Voliš li Krista? Vjeruješ da je Krist izišao od Boga, kako tekst ovdje kaže? Vjeruješ li da je Isus onaj o kome Sveto pismo i svjedoči u prvom poglavlju ove poslanice, odnosno evanđelja, u početku bijaše riječ postane čovjekom. Vjeruješ u to Krista? Ako ne voliš Krista, ako nemaš odnos s njim, tebi je suprotno, ne pripadaš njemu. Nemaš nikakvu sigurnost da pripadaš njemu. I nemaš nikakvu sigurnost da je on s tobom sada i da će biti s tobom u budućnosti. Ako to nije situacija za tvoj život, pokaj se svojih grijeha. Okreni se od grijeha i pravi svoj život Kristu po vjeri. I onda ćeš biti siguran da imaš vječan život sad i da će uvijek biti s tobom u budućnosti.
Osim toga, evo još jedne potvrde da oni koji su vjerovali Kristu, mi koji smo predali svoj život Kristu, pripadamo njemu. Poznati tekst u Ivanovoj poslanici, u 5. poglavlju, redak 13, kaže apostol Ivan učenicima, odnosno i crkvi, ovo napisah vama koji vjerujete u ime Sina Božjega, kako biste znali da imate što? Život vječni. Dok se učenici suočavaju s neizvjesnošću, kao što vidimo u ovom tekstu, Isus u svojoj prvoj točki o kojoj smo govorili potvrđuje da će on biti za njih. I tako je s tobom i sa mnom. Bez obzira što se dogodi u budućnosti, dragi brate, draga sestra, on će se pobrinuti za tebe jer pripadaš njemu. Utorak, evo, kad smo stizali u Pulu, odlučio sam se skrenuti na groblje i prisjetio sam se kratkosti života. Moja majka i moj otac su gore pokopani. Evo, bilo je prilika da se prisjetimo kako je život brz. I nekoliko prijatelja mojih 90-ih koji su tamo zakopani. Imamo sigurnost, braćo i sestre. Ako si predala ili predao svoj život Kristu, imaš sigurnost. Pavao piše crkvi u Rimu sljedeće riječi, jedan poznati tekst u 8:38 i 39. Kaže, uvjeren sam, ni smrt, ni život, govori tebi, kršćanine, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, niko drugi stvor, što? Neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje koja je u Kristu Isusu Gospodinu našem. Ti imamo sigurnost. Hvala Bogu na tome. Hvala Gospodu. Dalje. Kako još znaš da unatočnoj trenutačnoj ili teškoj situaciji možeš biti siguran da je Gospod s tobom? Drugu istinu koju vidimo ovdje. Može znati jer on zna sve. I stoga zna kroz šta prolaziš i kroz šta ćeš proći i kroz šta se sad i boriš. Većinom puta učenici su bili začuđeni da je stvoritelj svijeta bio s njima. Onaj, kako kaže u Kolašanima, u njemu, po njemu i za njega je sve stvoreno. Kako je to moguće? Mogli su se učenici pitati. Da baš nas je i Mesija izabrao, nas ribare. Ali u ovom trenutku, u ovom poglavlju, ako ne i ranije, počeli su shvaćati da je Isus došao od Boga i da on zna sve. Pogledajte samo redak 30, o čemu govorimo. Sad znamo da što, kažu učenici, sve znaš i ne trebaš da te tko pita, zbog toga vjerujemo da si izišao od Boga. U ovom tekstu vidimo učenike koji potvrđuju božanstvo Isusa Krista. Oni potvrđuju da je on sve znajući, sve mogući. Nije da Isusu trebaju oni potvrdi za njegovu sigurnost. Naravno da ne. Da je on sve znajući. To nije za njegovu sigurnost. Suprotno. To je na dobrobit učenika da prepoznaju da je Isus Bog, tako da mogu imati povjerenja da će on uvijek biti s njima. To je da ti i ja znamo da je Isus Bog, da sve zna i za tvoju i moju vjeru. Da znamo tko je on. Da će biti uz nas jer apsolutno zna sve. Ja volim akcijske filmove, ne znam za vas, ali evo, jedan film mi je ostao u sjećanju, zove se Jack Reacher. I to je film u kome Tom Cruise glumi jednog bivšeg istražitelja, nekog solo igrača, on je nešto u mirovini. I neki korumpirani ljudi su namjestili nekom snajperisti da je on upucao nekoliko ljudi. I kad ti detektivi privedu tog snajperistu, on samo napiše dovedite Jack Reachera. I detektivi se pitaju pa ko je taj Jack Reacher? I oni saznaju da se njega ne može naći. Ako on ne želi da bude pronađen, on se ne može naći. A u međuvremenu taj Jack Reacher se pojavljuje, on sazna da snajperist nije ništa učinio, a snajperista su u zatvoru istukli, on je pao u komu. I nakon što dođe odvjetnica da obavijesti tog snajperistu da je nevin, taj snajperist kaže sve ću priznati.
jer on se više ništa nije sjećao i rekao sve ću priznat i to je to. Ona kaže zašto? Kaže postoji jedan čovjek, Jack Reacher, koji sve zna i koji me ulovio u lošem dijelu u prošlosti. I on počne plakati. I ova žena ga tješi da će sve biti ok. A on kaže, ne, Jack Reacher, on sve zna. On apsolutno sve zna i on će me pronaći. Ne, ja želim priznati. Kako ti i ja, brate i sestre u Kristu, možemo znati da kroz što god prolazim da će Krist biti s nama? To znamo zato što je Bog sve mogući. Puno je veći od jednog Jack Reachera i ilustracije koja je ne dovoljna da ilustrira u koga mi vjerujemo. Nitko ne može znati kroz sve što prolazimo osim Boga samo. Jer On zna sve. Do sad smo u 2 točke vidjeli da bit će sve ok s nama u bilo kojim okolnostima jer pripadaš njemu. I drugo, jer On sve zna i zna kroz šta prolaziš. Treća stvar, kako možeš znati da u svijetu bez nade Krist ti daje nadu? Možeš znati jer ti obećava da ćeš imati mir u njemu. Imat ćeš mir u Kristu. Gospod zna što dolazi u našem životu, to sam sad već rekao. Zna terete koje nosimo. Ali On je ovdje da nas podigne, da nas ponese naprijed, bez obzira na neizvjesnost u kojoj se nalazimo. On je onaj u kojem možemo imati mir usred poteškoća i neizvjesnosti. Pogledajte sa mnom opet u prvom dijelu redka 33 u vašim Biblijama. Kaže Isus učenicima, ovo sam vam govorio da u meni imate mir. U svijetu ćete imati muku. To je činjenica. Isus ne bježi od stvarnosti. Imat ćemo muku, nevolju. Nevolja dolazi ili je tu za nas. Sigurno dolazi ako nije. I nevjerojatna je stvar znati da će Gospodin biti s nama, jer kao što smo rekli da mu pripadamo i On sve zna. Ali također nas uvjerava da će nam dati mir usred nevolja, poteškoća, neizvjesnosti. Konačni mir se nalazi u Kristu. Ne u nama, ne u ljudskim obećanjima, iako želimo naći mir na bilo kojem mjestu. Ako si bolestan ili bolesna, ako si imala neki teži tekst i očekuješ da ti doktor kaže nešto pozitivno pa da imaš mir. I to je prirodno. Ali krajnji mir će doći samo od Boga. Znamo da mir ne dolazi automatski. Trebamo vjerovati Bogu u ovim obećanjima. U neizvjesnim vremenima teško je nekad vjerovati Bogu jer smo pali ljudi. Mi smo grešnici. Skloni smo negativi. Želimo vidjeti rješenje u našim životima sa vlastitim očima, naravno. Ali u što se možeš osloniti ako ne u Krista? Pogotovo kad se čini da se sve raspada. U svojim sumnjama trebamo se posjetiti da nam Bog daje način da imamo mir. On nam je dostupan. Ali on ne dolazi automatski. Najbolji način je da provedeš vrijeme u Božjoj riječi, proučavajući Božju riječ, čitajući Božju riječ, u molitvi, u odnosu s njim, u njegovom prisustvu. Nemoj očekivati mir ako ne provodiš vrijeme s Kristom, proučavajući, čitajući Božju riječ u molitvi. Jer Božja riječ je sam Bog. Evo teksta koji nam može pomoći u pronalasku mira koji je u Kristu. Pavao piše Filipljanima u 4. poglavlju vrlo praktičko način kako pronaći mir u Kristu. Od 4 do 7, ja ću pročitati. Kaže Pavao, radujte se u Gospodinu svagda. Opet ću reći, radujte se, ponavlja 2 puta. Blagost vaša neka je znana svim ljudima. Gospodin je blizu. Evo tekst gdje vidimo da je Krist dostupan. Dalje, redak 6 kaže, ne brinite se ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom, sa zahvaljivanjem iskanja svoja obznanjujte Bogu. I redak 7, i što? Mir Božji koji nadilazi svaki razum, čuvat će srca vaša i misli vaša u Kristu Isusu. Obećano nam je opet ovdje u ovom tekstu u poslanici Filipljanima da će nam, ako vjerujemo njegovim obećanjima, Bog dati mir. Ali je li automatski? Već smo rekli to. Nije. Trebamo biti proaktivni. Što u ovom tekstu u Filipljanima vidimo da trebamo činiti? Par komentara.
Prvo, vidimo da se trebamo radovati u njemu. I to je osobna odluka i vidimo da je Pavao ponavlja 2 puta. Drugo, ne brinite se, kaže, ne brini se. Što je jako teško, naravno, zapravo nemoguće je ne brinuti se u našoj snazi. Zato Pavao potiče vjernike na sljedeći korak. Drugi dio retka 6 kaže, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvaljivanjem iskanje svoja obznanjujte Bogu. Moli se Bogu. Ova riječ prošnja doista znači prositi Boga na neki način. Ona izrazuje jednu duboku potrebu osobe koja prosi. Što je posljedica tog proaktivnog pristupa koji je opisan u recima 4-6 koje sam pročitao. Retak 7 kaže, i mir Božji koji nadilazi svaki razum čuvat će srca vaša i misli vaša u Kristu Isusu. Vratimo se na današnji tekst u 16. glavi Ivanovog evanđelja. I specifični prvi dio još jednom, retka 33. Isus obećava učenicima da mogu pronaći mir u njemu kad su raspršeni i sami. Kad budu progonjeni zbog njega i proklamiranje radosne vijesti. Ali ne samo za to, u bilo kojem trenutku. Iako Isus zna da će ga njegovi učenici ostaviti samog na raspeću u najtežem trenutku njegovog života na zemlji, u najnižoj točki njegovog života, Isus im daje sigurnost da će biti s njima. Zamisli još jednom, Gospod zna da će iskusiti odvojenje od Oca na križu, da će pretrpiti smrt na križu i on učenicima daje sigurnost. Wow! Kakav milostiv Gospodin ti i ja imamo. I to je jamstvo dano tebi i meni. Kao što smo rekli, jer pripadamo njemu. Mi smo njegovi. Dakle, možemo otići k njemu i on obećava da će nam dati mir usred nevolja, muka, nedaća, neizvjesnošću. Zašto mu možemo vjerovati? Ovo je jako bitno, ali nemamo puno vremena. Zbog njegovog karaktera. Moraš znati tko je Bog. Bog koji sve zna i nepromjenjiv Bog. Ti i ja smo promjenjivi. Bog ima besprekoran karakter, ti i ja nemamo. On je vrijedan povjerenja, mi nekad nismo. On je pravedan, ali ti i ja nismo uvijek pravedni. Usred svake poteškoće vidimo ovdje u ovom tekstu da je Božja ruka dostupna. Njegova milost je dostatna za tebe. Imamo primjer od Pavla kad se molio Kristu i kad mu je Isus rekao da ti je moja milost dostatna, ali nemamo vremena to pogledati. Evo kratko što je moj mentor napisao na jednom od posta nedavno. Citira Izaju 26.3. Onoga koja je čvrstih nakana čuvat će u miru jer se pouzda u te. I onda postavlja nekoliko pitanja o situaciji koja mu se desila u Jackson, Mississippi, da sam ja išao na fakultet. Savršen mir. Je ostao na suvremenog Boga. Vjerovati u Boga. Kako ćete odgovoriti kad vam se ukaže prilika? Dok su 4 maskirana muškarca jurila prema meni u polumraku, shvatio sam da ovo nije prilika sa kojom želim završiti dan. Dok mi je pištolj bio zabijen u prsa, rekao je, ključevi. Odgovorio sam, ako me ubiješ, ići ću pravo u raj. Ključevi, rekao je kriminalac. Nisam tražio priliku, samo su izašle riječi, Isus te voli. Isus je umro za tebe. Kriminalac je u mojim džepovima pronašao ključeve od auta, novčanik, mobitel i odjednom je bilo gotovo. I nestalo je svega onog o čemu sam toliko visio. Zaprepašteni supruga i ja molili smo, hvala ti Gospodine, nema smisla, ali ti voliš te ljude i umro si za njih. Neka im se Isusovo ime zalijepi kao ljepilo u mozgove. Onda opet postavlja pitanje, savršen mir? Ne. Ostao na suvremenom Bogu u tom trenutku? Ne. Vjerovati u Boga? Pa ako želite priliku za savršen mir i postojan uvjet je, i onda kaže velikim riječima, uvjet je povjerenje čak i kad prilika nema smisla. Zatim ponovo citira Izaju, onoga koje čvrstih nakana čuvat ćeš u miru jer se pouzda u tebe. Ti i ja imamo dostupan mir u Kristu Isusu.
I zadnja točka koju imam danas za podijeliti. Kako možeš znati da je Gospod s tobom unatoč trenutno ili nadolazećoj teškoj situaciji, neizvjesnosti? Možeš znati jer ti Isus daje nadu. S kakvim ljudima voliš biti kad na neki način, vi koji ste prošli malo težu situaciju, s kakvim ljudima želiš biti u okruženju? Možda si imao problema ili imaš problema na poslu, u braku, problem sa prijateljstvom, problem s financijama, obrazovanje, zdravstveni problemi koji su uvijek tu. Ti ja želimo čuti komentare koji su pozitivni, zar ne? Želimo čuti od nekog koji će reći pa bit će ok, to sam ja prošao. Uz tebe sam. Kad prolaziš kroz takvu situaciju. Naravno, treba ljudi govoriti i istinu. Često mi kršćani samo citiramo stihove. Ali reći vam i što sam čuo od drugih i što sam osobno iskusio. Nije samo citiranje stihova nije dovoljno. Trebamo pokazati da nam je stalo do braća i sestre, pogotovo kad mi je teško. To kao jedan komentar. I možda najbolje prijatelje povezujemo s onima koji su bili s nama u najtežem periodu našeg života. Možda su nam to najbolji prijatelji i barem ih tako vidimo. Učenici se u ovom tekstu suočavaju sa svojim najtežim trenucima do sada u svom životu, najvjerovatnije. Oni će uskoro vidjeti Gospodina raspetog. Isus im govori da će biti raspršeni i progonjeni. Ipak, usred toga, on im ne samo govori da u njemu mogu naći mir, nego da im daje nadu. Govorim istinu, govorim istinu, kaže da će biti raspršeni, ali im daje nadu. Pogledajte sa mnom u drugom dijelu retka 33, o čemu govorimo. Nakon što je Isus rekao svojim učenicima, u svijetu ćete imati muku, postoji ova riječ ali. Ona često izrazuje jednu suprotnost i često je pozitivna, neka istina biblijska. Kaže, ali hrabri budite, ja sam pobjedio svijet. Isus učenicima daje nadu. On se poziva na budućnost. On je pred odlaskom na križ gdje će osvojiti pobjedu. Sprema se ispuniti zakon. Upravo će ispuniti svrhu zbog koje je došao. Došao je potražiti i spasiti izgubljene. Luka 19:10. I on nas spašava na tom križu. Dok smo još bili griješnici, Isus je umro za nas. Učenici ne znaju što da misle. Nisu spremni za ovo. Nisu spremni odvojiti se od Gospodina. 3 godine su bili s njim. Vidjeli su sva ta čuda. Odvajanja su teška, zar ne? Jeste li se ikad odvojili od nekog na duži period? Možda čak i za uvijek. Mi smo sad proveli zadnjih 12 mjeseci u Americi. Odvojili smo se od kelnih roditelja i 8 braća i sestra. I to nije lagano. Za moju suprugu i za moju djecu pogotovo. Ali to je život. Ali ima nade. Nakon odvojenja od bilo koje situacije ili bilo koga postane sve lakše i lakše. Jer se naviknemo ne viđati te ljude. A glavnu nadu koju imamo jeste Krist sam. On je s nama. On nam daje nadu dok vjerujemo njemu, dok hodamo uz njega, dok on hoda uz nas. Zašto se neki kršćani sele iz jednog kraja u drugi? Zašto su neki došli u Pulu? Čuli smo jutros. Da proklamiraju o onoj najbitnijoj nadi. Nadi u kojem je ovdje i danas riječ. Nadi u vječan život. Nada je u činjenici da je Isus pobjedio svijet. Isus u ovom tekstu da nadu učenicima dok budu raspršeni, dok budu progonjeni zbog proklamiranja Božje riječi. Dok ispunjavaju ono što ih je on poslao da čine. On im daje nadu. I tebi, meni, bez obzira na u kakvu smo situaciju, kakvu ćemo situaciju u budućnosti biti. On je s nama. On je uvijek s nama. I naša nada nije samo za budućnost u smislu vječnog života, nego naša nada je i sad. Kad mi proklamiramo evanđelje, mi trebamo govoriti ljudima da mi sad imamo nadu, da mi sad živimo s Kristom. Da to nije samo za vječan život. U ovoj poruci smo vidjeli 4 stvari, brzo ću reći šta smo vidjeli. Vidimo da Isus nam potvrđuje da pripadamo njemu ako smo predali svoj život Kristu. Vidimo da je on sve znajući i stoga zna kroz šta ćemo proći ili prolazimo. Vidjeli smo da nam on obećava mir uprkos bilo kojoj situaciji.
i da nam također, vidjeli smo da nam obećava nadu, da je on pobjedio svijet. Stoga, braće i sestre, pođimo, znajući da bez obzira na trenutnu ili na dolazeću situaciju, Isus je s tobom, s nama. U konačnici će sve biti u redu s njim. I navješćujemo ovu prekrasnu vijest drugima oko sebe, tako da oni imaju nadu u vječan život. Ne samo u budućnosti, nego također i sad. Pomolimo se. Dragi Isuse, hvala ti na tvojoj riječi. Gospode, tvoja riječ komunicira u naš život. Gospode, molimo te da si damo jedno vrijeme u sljedećih nekoliko dana da razmislimo o ovom tekstu. Hvala ti, Gospode, da si ti taj koji je nama dao novi i vječan život, Gospode. Ničim zaslužen, Isuse. Molimo te da mi budemo svjetlika ovdje, svjetlo, ova zajednica i individualno kad odlazimo iz ove prostorije, Gospode, da budemo oni koji će proklamirati, navješćivati tvoje evanđelje, Gospode, tako da i drugi mogu poznati tebe, imati tu sigurnost vječnog života i činjenice da ti živiš u njima. U Isuse ime te molimo. Amen.